što je? Čuo se. Strašna tema. Povjerenje, povrtnjaci, pomaci. Počevši od naslova, ništa što ćete čuti ovdje ne pripada meni. Dakle, zadatak je vrlo težak. Pokušat ću vam ispričati od kuda sam krenula u nekom trenutku sa željom, zapravo, pa dobro, možda samo aktualizacije u konačnici, ali i zapravo nekakvim kriterijem smislenog rada. U smislu, dakle, morala sam biti na početku. Dakle, da pojednostavim, ništa o čemu ću govoriti nije moje. Pokušat ću vam ispričati nešto o, recimo, tri načina kanaliziranja jedne te iste ideje. Tri različita projekta koji se svi daju svesti na nešto vrlo jednostavno. Ishodište je bilo prilično poražavajuće. Prije nekakvih možda 8 do 10 godina, dok sam se bavila isključivo vizualnim komunikacijama i grafičkim dizajnom, pa recimo nisam se osjećala dobro utoliko što mi je nedostajao nekakav osjećaj smisla unutar same struke i unutar discipline kojom se bavim. U principu, od onda je prošlo puno vremena i iskristaliziralo se nekoliko očiglednih stvari. Nemam, dakle, osobno, nemam resursa, a, oprostite ljudi. Dakle, nemam resursa koji se mogu svesti na neke banalne stvari poput radnog prostora, vrta koji bi omogućio neku razinu samoodrživosti ili, dakle, strašno, trema. U principu, pojednostavit ću, našla sam se izgubljena, u smislu apsolutno nedostatna sama sebi, nesposobna pobrinuti se sama za sebe, nesposobna za usvajanje i prakticiranje nekakvog prevladavajućeg principa da je zapravo jedino legitimno konkurirati svima ostalima, boriti se beskrupulozno za svoj položaj, za taj svoj ured, za taj svoj životni prostor i afirmirati se na uštrb drugih koji zapravo žive u istoj zajednici umjesto zajedno s njima. U principu, uvijek sam vjerovala i danas sam okružena ljudima koji jednako tako vjeruju da je puno kvalitetniji princip suradnja. Dakle, ne kompeticija, nego zajedničko postizanje ciljeva u koje svi zajedno vjerujemo. Jedini problem s tim je u principu održivost, jer dok ljudi vjeruju da oduzimajući drugima imaju više, pa to na neki način tako i funkcionira. Radi se o nečem što osobno doživljavam primitivnim grabežom, ali trenutni, recimo, dominirajući princip i svjetski poredak upravo tako izgleda. U nekakvom vrlo tvrdoglavom nastojanju da ga ipak ne prihvatim, pokušala sam sama sa sobom i sa nekako najbližim suradnicima testirati ipak princip suradnje kao uz vrlo male nade da će se ukazati realna mogućnost da se i surađujući, a ne samo boreći se, međusobno može preživjeti i biti održiv. Postavlja se to vrlo jednostavno pitanje što ćemo sutra jesti. Ja dan danas na njega ne znam odgovor i svi projekti koje ćete vidjeti zapravo predstavljaju nekakve eksperimentalne načine da do njega dođemo, svi zajedno umjesto jedni protiv drugih. Razlog zašto smo svi skupa, i voljela bi zapravo cijelo vrijeme govoriti mi, zato što ovdje stojim za jako puno ljudi, nažalost ne dovoljno dobro. Glavni...
oprostite, plaćam. Dakle, glavni razlog zašto smo ipak krenuli u tom vrlo riskantnom i možda malo ludom, hrabrom istovremeno smjeru je taj što naprosto nije imalo smisla pokušavati držati se tog nekakvog uvriježenog načina, jer nam on osobno nije donosio nikakvu satisfakciju. Rad unutar, pa recimo u konvencionalnim okvirima sa svrhom stjecanja i ono netalasanja postojećih struktura nije jednostavno imao smisla, jednako kao niti ostajanje u zadanim okvirima u smislu pojedinih disciplina. Dakle, ono što nas zanima je interdisciplinarnost, neomalovažavanje drugih struka, razmjena ideja, razmjena mišljenja. I zaista nismo više mogli na neki način povlađivati tom vladajućem principu straha od razmjene, straha od straha od krađe ideja. Što se zatim dogodilo? Dogodila se kritična masa ljudi koji su svi nekako sinhrono došli na ludu pomisao da njihove ideje možda zapravo ne pripadaju njima, nego da je rad na njima ono što zapravo pripada osobi koja se prihvati određene ideje. I to je u svim našim projektima princip koji nas uvijek košta, ali koji je ujedno investicija u zajedničku bolju budućnost i viši standard života za cijelu zajednicu u konačnici. Neću stići ispričati i moram selektirati zapravo među pričama koje su uslijedile. Dakle, dogodile su mi se suradnje. Zahvaljujući drugim ljudima pristala sam, suočila sam se sa nekakvim prilikama i nisam ih zaobišla. Dakle, prihvatila sam odgovornost da radim na projektima koji su mi ponuđeni, izdvojila bih tri. Jedan se tiče uloge dizajna u socijalnoj inkluziji, odnosno dizajna kao faktora društvenog uključivanja marginaliziranih skupina. Drugi se tiče suradničke metodologije i dijeljenja zajedničke infrastrukture u društvenom i prostornom smislu i toga što nam to može donijeti. I treći se tiče zapravo na izgled vrlo bezazlene teme vrtlarenja, koja međutim, koliko god nepretenciozna, može značajno utjecati na kvalitetu života i prostora. Sviđa mi se zato što ne zvuči revolucionarno, nije ni malo politička niti ideološka, ali majušnim pomacima i individualnim doprinosima, ako se prakticiraju dosljedno, zapravo mijenja sliku, vrlo široku sliku. Ono što se konkretno dogodilo je da je 2011. godine krenula serija radionica inkluzivnog dizajna u Hrvatskoj, čija sam ja suvoditeljica. Nekako istovremeno, dakle dogodilo se zagušenje, istovremeno netom nakon sa drugim suradnicima, dakle s drugim krugom ljudi i involvirana u komunikaciju zapravo jednog cijelog niza udruga i inicijativa koje dijele taj zajednički interes. Pokrenula sam inicijativu Prostor za vrt koja želi rezultirati otvaranjem urbanih povrtnjaka u gradu Zagrebu za građane. Nakon toga, početkom 2012. krenula je i izgradnja kolektivne zajednice u Hrvatskoj. Dakle, tri vrlo na izgled različita projekta. Svi oni zapravo imaju u osnovi i ono što sam ja danas pokušala je naći taj zajednički nazivnik, moment društvenog uključivanja, univerzalnosti i orijentacije prema svim skupinama građana bez ikakve diskriminacije, s ciljem umrežavanja, osnaživanja svakog od sudionika tih projekata i krajnjim ciljem zapravo humaniziranja društvene okoline i poboljšanja prostorne okoline. Ne znam da li sam otišla nekud. Dizajn kao alat društvenog uključivanja
po bilo kojoj osnovi ugroženih društvenih skupina, još nije pokazao što sve može. Realno, niti jedan od ovih projekata o kojima pričam još nije dao rezultate kojima bi mi koji ih radimo bili zadovoljni. Voljela bih vam sve jedno ispričati što smo radili. Dakle, kada su krenule radionice inkluzivnog dizajna, oformili smo interdisciplinarne timove. To znači da smo pozvali profesionalce s područja dizajna u partnerske organizacije koje se bave, zapravo koje imaju dugoročne programe namijenjene korisnicima koji su bilo ljudi sa teškoćama, bilo po bilo kojoj drugoj osnovi ugrožene društvene skupine i dakle tematične organizacije nastoje tim ljudima dati šansu u društvu, bilo za za najnormalnije sudjelovanje u svim procesima, pa tako i radnim i svim ostalim. Međutim, to je naravno u današnje vrijeme izuzetno teško s obzirom da svi imamo zapravo problema s konkurentnošću na surovom tržištu. Dizajn je trebao biti i postao alat pomoću kojeg smo u zajedničkom procesu, koautorskom od početka do kraja, proizveli, zapravo hiperproducirali niz proizvoda, odnosno prototipova budućih proizvoda koje ljudi sa, recimo, intelektualnim teškoćama, ili to je jedan primjer koji je vrlo uspio i poseban, kasnije proizvode kao vlastite proizvode, zapravo konkuriraju na tržištu sa nečim što je dizajnerska linija vlastitih proizvoda i značajno mijenjaju odnose na neki totalno nekonvencionalan način. Dominantan princip je ovdje participatornost. Dakle, svi su koautori, svi sudjeluju, inzistira se na tome da nema zvijezdanih autora, nego da je proces umrežen i ravnopravan u svakom segmentu. Rezultati te radionice su, morat ću vrlo skratiti, takvi da su su proizvodi nastali na njoj i do sada bi išli, odnosno bili na izložbama u Tokiju, Kyoto, dakle u Japanu, sada se priprema izložba u Londonu, dobili nagradu za najbolji koncept na izložbi 11-12, koja je najveća dizajnerska, odnosno bijenalna dizajnerska izložba u Hrvatskoj, isto tako i na Danu D festivalu dizajna koji predstavlja mlade talente. Drugi projekt, Prostor za vrt, lansiran je isto tako na Danu D ove godine kao u obliku zapravo akcije koja se fizički manifestirala kao mobilni povrtnjak u šivanim geotekstilnim posudama. To je trenutno možda projekt koji nije najaktivniji, međutim valja se zato što su sve biljke i kompletno, znači svo povrće koje je bilo izloženo na Danu D, danas u krugu jedne zagrebačke bolnice i čeka odobrenje projekta za trajni terapijski povrtnjak za pacijente i građane. Dakle, otvoreni društveni vrt i terapijski vrt. A što se tiče izgradnje coworking zajednice, odnosno korištenja zajedničke društvene i fizičke infrastrukture, ja i dalje nemam ured, nemam ga namjeru imati. Međutim, zapravo diljem Zagreba u zadnje vrijeme niču pop-up uredi koji koriste centre urbane kulture, dakle neke vrlo inspirativne, lijepe prostore s dobrom energijom i u kojima se ljudi okupljaju onoliko često koliko to sessioni dozvoljavaju u ovom trenutku. To je do sad bilo nekoliko lokacija, radimo na tome da ih bude još. I zaista ne mislim da postoji kvalitetnija alternativa korištenju zajedničkih resursa, kako u kontekstu profesionalnog djelovanja, tako i u brojnim drugim stvarima koje još nismo niti načeli. Prostite. U principu, ono što je zajedničko svemu o čemu sam pričala, a bilo je to dosta teško svesti na nešto jednostavno, su mali pomaci, mali dosljedni pomaci koji ne odstupaju od vrlo jasnog etičkog principa, to je suradnja umjesto kompeticije,
dugoročni su, dakle dosljedno se provode i iz iskustva i uvjerenja mogu reći da jedini dakle imaju kapacitet trajno i ozbiljno promijeniti sliku zajednice u kojoj je ključna riječ vjerojatno uzajamnost.